Uhićenje bivšeg HDZ-ovog gradonačelnika Otoka Josipa Šarića i bivšeg čelnog čovjeka Hrvatskih cesta Josipa Škorića komentirao je ministar prometa Oleg Butković. Intelektualni kapacitet na razini zlatne ribice. Ali eto, u vladi HDZ-a ministar. Kaže da je o uhićenjima čitao u medijima te da ništa ne zna o njihovim navodnim korupcijskim poslovima za koje ih sumnjiči USKOK. Iz takta ga je izbacilo pitanje novinarke. S obzirom na ovaj čudan splet okolnosti da su i jedan i drugi dali ostavku prije uhićenja, jesu li ih u HDZ-u natjerali na to? Što je Oleg odgovorio? Nemojte mi postavljati tako glupa pitanja, molim vas. Dragi Hrvati, sada je više nego jasno da je USKOK i državno odvjetništvo pod šapom Turudića koji je na platnoj listi zločinačke organizacije. I dok se briselski namjesnik hvali lažima u Americi, ova država propada u svakom smislu. Uhićenja, prije toga ostavka i tako u slučaju dva HDZ-ovca. To nema veze s nama, ljuti se ministar Butković. A tu smo, jer? Je li stranka natjerala na ostavku? Nemojte mi postaviti tako glupa pitanja, molim vas. Nemojte, molim vas, nemojte, da je stranka natjerala nekoga da da ostavku, mislim. Ne mogu to komentirati jer to ne mogu ni zamisliti. Može zamisliti Mostov Grmoja pa želi sazvati tematsku sjednicu Odbora za pravosuđe i pozvati glavnog državnog odvjetnika da objasni curele informacije prema premijeru Plenkoviću i HDZ-ovcima koji su pod istragama. Andrej Plenković je problematizirao curenje informacija iz istraga prema novinarima i zato je donio Lex AP kako bi zaštitio sebe od mogućih neugodnih situacija, a sada svjedočimo curenju informacija prema osumnjičenicima. Takve sjednice neće biti bez pristanka HDZ-a jer drže većinu. Do četvrtka će odlučiti. Jesu li sazivali sjednicu odbora kada je Milanović govorio da zna za tajne izvide? Kolega Grmoja je već po viđenom poznat da želi da mu odbori služe za samopromociju. Bi li se odazvao takvom Grmojinom pozivu, glavni državni odvjetnik zasad ne odgovara. U razgovoru za RTL jučer je rekao, mislim da uhićeni gradonačelnik Otoka nije znao što mu slijedi. Međutim, valjda znate kad se aparat, kad se okrene dan, dva prije početka akcije, da to zna onda 100 ljudi. Onda je to vrlo teško sakriti. Ali postoji opasnost od bijega, čude se u Možemo ovoj izjavi. Uvjereni su da su Škorić i Šarić morali dati ostavke pod političkim pritiskom. I sada im je kažu jasno zašto se u petak glasalo o odlasku Šarića iz Sabora. Prvog tjedna zasjedanja objašnjavaju, glasanja obično nema. Mislim, ja si mogu zamisliti kako je taj razgovor išao, nazove neko njega iz vlade. Čuj, hapsit ćete, pa kad, čuj, pa trebali bi odmah, a ne može, nema sabora da me razriješi, ne može me razriješiti. Dobro, pričekat ćemo onda taj petak. Ove nenadane ostavke navode sve na zaključak da se očito nešto događa, ujedinjena je oporba. I kako je moguće ovakav neobičan slijed događaja na kraju koristio upravo HDZ-u koji je bio odgovoran za izbor državnog odvjetnika? U HDZ-u pak odbacuju tezu da se glasalo u petak radi micanja gradonačelnika Otoka. Na dnevnom redu bilo je 10 točaka, pa i 7 odluka mandatno-imunitetnog povjerenstva objašnjavaju. Tamo smo raspravljali o stavljanju mandata u mirovanje, o zamjeni mandata, o odobrenju nastavka određenih kaznenih postupaka i samo po sebi to govori da je bespredmetno da se bilo šta radilo vezano za kolegu Šarića. Gradonačelnik Otoka Šarić jučer je pušten nakon ispitivanja. Bivši šef Hrvatskih cesta, a sada savjetnik Škorić, iza rešetaka je navodno za to vrijeme koristi godišnji odmor. Priču je komentirao i HDZ-ov predsjednički kandidat. Gadi mi se svaka osoba u Republici Hrvatskoj koja je povezana sa korupcijom. Na istražiteljima je da im dokažu koruptivnost, a na oporbi da možda otkrije jesu li za uhićenja znali. Zapratite kanal King Invictus Official. Svakodnevno pratimo i neovisno izvještavamo o vijestima u Hrvatskoj. Borba počinje gdje mainstream završava.